Dva, tři, čtyři, pět, šest. A? Tak až. A nije starý još za bacanje. Ovi današnji momci su ko skuhani pauci. Pojma nemaju što to znači vježbati. Ajde reci. Reci, ili izgledam kao da sam prevalio pola stoljeća? Ne izgledaš. Ne. Ti bi mogla vježbati, znaš, bolje bi se osjećala. I ti, Tukša. A gdje je Tukša? Ne znam. Nikoga nije tražio. Eba, znaš, gdje bi mogu biti? A šta nju pitaš? Šta ona zna što se ovdje događa? Vidiš da se...